baby, bust it. No bluffing about the bread up in your oven. Now that's the shit that gets you X'd out like Kim's husband. Yo, my Creole coffee is a hell of a mix. Ha ha, fitted up with Kimmo for a hell of a twist. Hey, your girl's an L7, but you're built like a race car. Sweeter than sweetness, complete the physique. It's the bubble that keeps a fucking nigga in trouble. The Cappuccino Express, you guess, now give me a double. I hit that nigga Josh the Goon and tell him bring me the fat. Ritual ispijanja kave naša je svakodnevica. Koliko nam je to važan dio života govori i ova slika. Radnim danom u rano poslijepodne popunjene terase u središtu grada. Ako zavirimo na stolove naših sugrađana, vidimo da je uglavnom riječ o kavi. Važnost kave prepoznalo je i ovo troje mladih ljudi koji su odlučili otkriti te podijeliti s javnošću sve tajne ovog napitka, kao i mjesta na kojima se može konzumirati, u kakvom ambijentu i po kojoj cijeni. Mi smo to u početku sve krenuli dosta laički. Znači mi nismo znali koja treba temperatura biti da bi kava bila u redu, sve to. Tako da su nas dosta ljudi sami kontaktirali kako bi mi zapravo naučili nešto više o tome, da bi naša ocjena bila malo bolja što se toga tiče. Tako smo dobili poziv jedan kafić gdje nam je konobar doslovno objasnio sve. Koliko posto koje kave treba, na kojoj temperaturi, kako se mora pjena napraviti, koja je razlika između toplog, hladnog mlijeka, kako se pravi koja kava. Znači u principu to su te klase kave. Naziv Coffee Fever smo mi sami izmislili. Htjeli smo da bude nešto što će ljudima lako ući u uho. Na kavu nikad nije problem otići, pogotovo kad... Jedno što sad, da, tu u okolici faksu smo sve obišli, tako da sad gledamo puno puta kad idemo na kavu, onda moramo otići negdje drugdje. Nije problem, definitivno projekt je ugodno s korisnim. Osim što ih povezuje kava, povezuje ih i 3. godina studija novinarstva na Fakultetu političkih znanosti i kolegiji Odnosi s javnošću i novi mediji, čiji je dio, barem u početku, bio i njihov projekt Coffee Fever. Naš je zadatak bio pokrenuti nešto novo ili priključiti već nekom postojećem projektu. Naš 7 kolega sa tog smjera, to je kolegija, okupili smo se i sjeli doslovno na kavu i raspravljali o tome što bi mogli pokrenuti novo da ponudimo faksu, a i da mi imamo nešto za sebe. I tako smo pričali što bi moglo biti to da okuplja mlade, stare, šminkere, punkere, rockere, znači sve dobne skupine i zaključili smo da je to kava. Na Fakultetu političkih znanosti znači već nekoliko godina trudimo se raditi znači, projekte u novim medijima. Znači studenti koji rade i na ostalim smjerovima, kao što je to u slučaju na ovom kolegu koji su se odnosa s javnostima, sa televizije, sa radija i sa samih novih medija, pokušavaju zajedno odgovoriti znači, na komunikacijske probleme današnjice. Da bi istrenirali suvremenu praksu, onda oni dobivaju određene logičke cjeline ili projekte koji oni rade u smislu da ih smisle ili sami ili im budu zadani. I čak u svim tim projektima postoji određena doza, recimo to tako, samostalnosti, jer se stimulira, kako bi rekao, da taj projekt zaživi i kasnije. Evo, jedan od takvih primjera je upravo ovaj projekt koji ima intenciju da živi i nakon samoga projekta, nakon samog kolegija. Prije točno 3 mjeseca sve je naravno krenulo s popularnog Facebooka. U domeni novih medija te u kombinaciji s odnosima s javnošću, vjerojatno najpopularnijeg mjesta u svijetu interneta. Tamo gdje, može se reći, mjerna jedinica za uspjeh like, oni stoje jako dobro jer ih imaju više od 750. Jer znamo da na Facebooku je najveći broj ljudi i da ćemo tako na najlakši način doći do široke populacije i veliki broj ljudi koji mogu onda nas pratiti i priključiti se naš projekt. Zato što nam je bilo u početku najveći problem svih bio skupiti te lajkove, sve mi smo stvarno imali u prvih par dana skupili 200 lajkova, to je stvarno ogromno, posjećanost je bila i sve. I profesor isto odlično reagira na to, baš je projekt bio zanimljiv od početka, jer mislim drugčije od svih. Mislim, bilo je svakih projekata, ali ovo je stvarno nešto što sve zanima, ja mislim. Prvo smo se tako locirali, gdje je nama najdraže. Znači, prvo smo obišli, kako smo svi u različitom dijelu Zagreba, svako prvo svoj kvart obišao, pa onda tu oko faksa. I s vremenom ponesli jedan kafić jer smo do sada objavili preko 150 njih. Na svom Facebooku tako objavljuju ono što većinu kavopija i zanima.
Koja je cijena kave, je li dozvoljeno pušenje, postoji li besplatan pristup internetu. A mi smo se sami dogovorili znači, da svaki dan, s obzirom da je nas kad smo krenuli bilo nas se 8, da svaki dan će jedna osoba od nas objavljivati ne samo kafiće koje ćemo mi obilaziti, nego i ostale stvari vezane uz kavu. Znači tu se odnosi i na neke vijesti iz Hrvatske, iz svijeta, da pratimo natjecanja barista koje što je bilo održano već u Opatiji, da radimo intervjue s njima, da sami se učimo u biti kako se ta kava proizvodi. A ono što je bitno naglasiti, mi nismo profesionalci, znači mi ne možemo znati točno koliko se kava mora pripremati, koji je pravi okus kave, ono vrijeme koliko ta kava treba izlaziti iz automata, da ona ima pravi onaj okus, pjenica, ni ništa. Znači mi smo tu da to na neki neprofesionalan način prezentiramo ljudima koji nas prate. A to su nam često i zamjerali iz razloga što su oni, znači baristi, profesionalci koji su tvrdili da to nije dobro. Da tu treba ipak mnogo godina rada, truda i znanja da bi se o kavi moglo pisati. Zbog toga smo mi se malo priključili i to jest upoznali s nekim ljudima koji su nam otvorili svijet kave i otkrili nam neke tajne kako se kava treba pripremati. Dok planiraju izradu i vlastite web stranice, Coffee Fever ima svoj blog, a uz kavu se druži i na forumu. Često smo puta imali neke intervjue s poznatim Hrvatima, pitali ih čisto neke njihove navike gdje najčešće piju kavu, koju kavu najviše vole i to smo objavljivali 2 puta tjedno, znači blog nam ide 2 puta tjedno. Tu smo također i objavljivali neke recepte vezane s kavu, znači onda smo imali 1% od Starbucksa da vidimo čisto kako Hrvati razmišljaju, bili on trebao doći u Zagreb ili ne. Često su nas pozivali po raznim festivalima, znači izvan Zagreba čak, tako da bi obišli njihove kafiće. Znači u principu nam je najbitnije to da su nas ljudi sami počeli pozivati, znači ne samo da mi tražimo neke kontakte. Ono što nam je dalo veliki polet u leđa bila je činjenica da je jedan zagrebački portal pokrenuo nagradnu igru sa nama. To je pokrenulo kada smo sakupili 600 lajkova, znači portal je taj pratio naš rad i te sve ukupne lajkove cijelo vrijeme. Jednom trenutku kada smo mi skupili 600 lajkova, pokrenuli su tu nagradnu igru gdje dobitnici su mogli dobiti proizvode od kave. Na putu otkrivanja tajni ovoga napitka nije uvijek bilo lako. Bilo je čak i neprospavanih noći. Kad smo došli zatražiti jedan kafić, čim smo ušli, već su nas prepoznali, sami su znali kakvu kavu pijemo, odmah smo dobili espresso gdje je kave s mlijekom. I tebe se toliko potrudio oko nas da je on nama napravio 20 kava doslovno. S ovom pjenom, manje pjene, probajte ovu, probajte. Mi smo toliko kave popili da nismo mogli zaspati cijelu večer. Još kako smo uslikali interijer, on je mene upitao kao ajde molim te pokaži mi slika da ja vidim kako će to izgledati. Ja sam doslovno njemu digitalni dala ovako i tresla sam se više od toliko kofeina, od kave, koliko smo toga popili da nismo mogli sebi doći. Došli smo svi doma, ja mislim da niko od nas nije zaspao, doslovno. Ono što su kolege pokazali, da mogu jedan komunikacijski projekt dovesti od ideje do prakse, jel tako? Da mogu uspjeti zainteresirati javnost za to. Što je na kraju krajeva i ideja televizijske emisije, jel tako? Da zaintrigira druge ljude. Znači oni su time pokazali što je ideja u prve 3 godine, znači da se praktično savladaju određene stvari i da dođeš na tržište rada na taj način da možeš netkome reći evo ako treba napraviti projekt u novim medijima, ja to znam, ja sam to radio. A oni su to uspjeli? Oni su to definitivno uspjeli. I need a fresh cappuccino with a mocha twist. Fresh cappuccino with a mocha twist. Fresh cappuccino with a mocha twist. Hey, miss.